Večeras radimo jednu jako lijepu stvar, odnosno promoviramo knjigu Optužena, moj najnoviji roman, zajedno sa, ja mislim, riječarima dobro poznatim književnim kritičarem koji ima kolumnu u Novom listu, Zdravkom Zimom, i predsjednicom Hrvatskog PEN-a i književnicom Nadeždom Čačinović. I to mi je posebno drago da su i oni tu i da su pristali na to da promoviraju taj moj najnoviji roman. Samo ovako najnačelnije, jer malo je teško prepričavati sadržaj, radi se o odnosu majke i kćeri i zapravo o nasilju u obitelji. To je prava tema, nasilju u obitelji, priča iz perspektive, mogli bismo reći dva lika, u stvari dva lica jedne osobe, jedne odrasle, jedne djevojčice, i to je otprilike to. Dakle, čim imamo u naslovu optuženo, znači odvija se negdje na sudu i ono što je moja tema je zapravo nasilje u obitelji koje, to su ti slučajevi koji sve više dolaze, rekla bih, u žutu štampu i štampa ih na taj način, mediji ih na taj način tretiraju, a zapravo tih fenomena ima puno više, tog fenomena ima puno više nego što mi mislimo, mislim u postocima, to su dosta visoki postoci, puno tih priča se i ne zna. Dakle, mislim da se na nekom nivou svaki čitatelj, odnosno čitateljica može identificirati sa tim likom, zbog toga jer smo svi doživjeli nešto slično, neki strah, neko kažnjavanje neopravdano ili za koje smo mi kao djeca mislili da je neopravdano, nedostatak emocija, ponižavanje i tako dalje. Dakle, kako bih rekla, ima različitih nivoa u priči, jel? I mislim da će tu svako naći neki dio sebe, ali da je lijepa priča ili da je ugodna ili da je zabavna, nije. Dakle, roman kojim prepoznajemo sve one teme, sve one ključne, dominantne teme kojima se ona bavila i u prethodnim romanima. Dakle, ponajprije pitanje boli i tijela, fizičke boli, emocionalne boli, ili jednog ili drugog, a najčešće i jednog i drugog. Dakle, ovo je roman u čijem je središtu emocionalna trauma. Riječ je o romanu kojim se zapravo bavi zlostavljanjem, i to zlostavljanjem djeteta od strane majke. Zanimljivo je, da ne kažem simptomatično, da su u fokusu njenog zanimanja u pravilu žene. To su žene koje pate iz različitih razloga, ili zbog bolesti, ili zbog ljubavi, ili zbog neke nesreće. To su njihove patnje uzrokovane su nekim privatnim razlozima ili nekim vanjskim, takozvanim društvenim razlozima. U romanima Hologrami straha, to je bolest, u Fridilu boli, to je također bolest, u Božanskoj gladi, to je ljubav, tamo je glavna junakinja jedna anonimna Poljakinja koja ubija svog ljubavnika i onda ga postupno jede. Tu vidimo, zapravo, ljubav se ne pretvara u altruizam, što bi u stvari trebalo biti, nego se pretvara u kanibalizam. A u knjizi Kao da me nema, također je riječ o ženama, ali žene koje su također žrtve nesreće, odnosno one su silovane, ona piše tu o ženama iz Bosne i iz Hercegovine. Roman, kako se zove, Optužena, o kojem je to govorio Drago Glamuzina, roman govori o relaciji između kćerke jedne i njezine majke. Ta majka je do te mjere maltretirala svoje dijete da ona u jednom času zapravo iz žrtve se pretvorila u krvnika. Ja mislim da značajno ove knjige nije u tome da je jako je nam u tome, da je na ovako jasan i uvjerljiv način pokazala jednu varijantu onoga što susrećemo u Crnoj kronici, to je toga što se događa u ovakvim zatvorenim obiteljima u kojima se stalno perpetuira nasilje i zlostavljanje i u kojima se frustracije prenose na one koji su nemoćni u toj obitelji, nego sam mislila što mogu govoriti o tome da je to zapravo knjiga o onome što je doista osnovni odnos u koji mi ulazimo. Činjenica je naše vrste da se mi rađamo ovisni i nemoćni i da je ono što nam se događa vrlo rano u životu, dakle to da moramo imati povjerenje u nekoga i da doslovno moramo ući u život zato što nas neko hoće uvoditi u život. I ako to krene krivo, je to više manje zaista osnovna tragedija. Ja, htjela sam da malo ipak olakšam čitavu situaciju. Ima one stihove koje smo u mojoj generaciji svi ponavljali, to ću sad reći engleski zato što su pristojniji.
they fuck you up, your mom and dad. They may not want to, but they do. Mislim, nema dobrih roditelja, to je tako. Mislim, istina, to je jedan nerešiv problem. Ljeto, vruće popodne. Djevojčica se na balkonu igra s lutkom. Ugleda crveni kabriolet kako se približava niz ulicu i prepoznaje muškarca u automobilu. Ide tata, šapće lutki i sa strahom pogledava balkonska vrata kao da se boji da bi je netko mogao čuti. Kad se auto zaustavi, ipak se odluči stidljivo mahnuti mu kroz rešetke balkonske ograde. Zgodan visoki mladić izlazi iz auta pjevušeći, ali ne diže pogled prema balkonu, niti obraća pažnju na djevojčicu koja mu maše. Zatim djevojčica vidi mamu odjevenu u kratku bijelu haljinu kako izlazi iz zgrade. Otvara usta da je zazove, ali se predomisli. Mama nosi sunčane naočale, na glavi joj je crveni šešir širokog oboda. Našminkala je usne jarko crvenim ružem, po tome djevojčica zna da će dugo biti sama kod kuće, barem dok baka ne dođe s posla iz popodnevne smjene. Mama podiže glavu i pogleda prema balkonu namrštena. Mahne neka uđe u sobu. Zatim ulazi u auto i skida šešir. Njena tamna valovita kosa vijori se na povjetarcu. On je obgrli oko golih ramena. Ona zabacuje glavu i smije se. Djevojčica zamišljeno gleda za njima dok odlaze. Zna da bi sada trebalo otići u sobu i leći. Svaki put kada odlazi s tatom, mama joj ponavlja: uvijek kada si sama kod kuće, moraš leći u svoj krevet. Smiješ se igrati s lutkom, ali budi tiho. Lutka je njena najbolja prijateljica. Djevojčica joj povjerava tajne koje nikome drugome ne smije reći. Mamine tajne. Kaže joj: eto vidiš, rekla sam ti jutros da će mama danas vidjeti tatu. Ali baka to ne smije saznati. Lutka klima glavom. Djevojčica zna da će šutiti. Svaka bi curica iz susjedstva tako što odmah izbrbljala. One ne znaju da su tajne odraslih drugačije od dječjih i da se nikada, baš nikada ne smiju odavati, čak ni kad te zatvore u mračnu smočnicu ili u podrum.